ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život. Ispit se bliži, a s ispitom i panika kako naučiti ispitno gradivo. Uz ove savjete moći ćeš bez problema spremiti ispit unutar samo jednog dana. Kako? Evo načina kako da u jednom danu spremite ispit. Ostanite smireni, prikupite materijal za učenje i šarene markere. Sklonite telefon i izbjegavajte društvene mreže. Napravite popis tema koje morate naučiti. Stvari za faks spremite prije odlaska na spavanje. Dobro se naspavajte noć prije ispita, probudite se ranije nego uobičajeno, ponovite gradivo i krenite na faks. Držimo vam fige, sretno na ispitima! Koje su najbolje tehnike učenja? Kako napraviti dobru skriptu? Gledaj studomat.tv, čitaj studomat.ba i pronađi korisne studentske savjete. Ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život.